Evo, zahvalio bih se svima što ste došli danas popratiti me. Javnost i mediji su me stvarno odlično popratili sad na europskim igrama. Ja se nadam da sam to zaslužio rezultatom. I evo, kroz zadnji period, mjesec i pol dana, imao sam 9 teških mečeva na svjetskom prvenstvu u europskim igrama. Od tog sam dobio 7 mečeva pobjedom, bio nažalost 2 poraza. Bilo je puno mečeva ove godine i puno teških mečeva i evo sad nakon ovih europskih igara i kvalifikacijskog turnira, to jest kvalifikacije za olimpijske igre, srebra na europskim igrama, što se vidi malo i odmora, a krajem sljedeće, to jest krajem ove godine se vraćam u formu i napadam formu za olimpijske igre. Hvala.